Feminizam i žensko pitanje u crkvi tema je o kojoj nemamo priliku često slušati a naša sugovornica upravo je za nju specijalizirana lana bobić teologinja je s diplomom sveučilišnog centra za protestantsku teologiju matija vlačić i lirik a kao gošća zavidavanja govorila je o ženama u crkvi o mitu o prvom grijehu na koji je djelomično naslonjena mizoginija organiziranih religija o seksualnom uznemiravanju u krilu organiziranih religija o posljedišnom padu religioznosti i izazovima s kojima je suočen feminizam u crkvi odnosno s kojima se susreće crkva katolička i pravoslavna u dodiru s pitanjem ravnopravnosti spolova. Lana, hvala što si došla u našu emisiju, već dugo se dogovaramo i prije emisije dogovorili smo se da se ne persiramo budući da se dugo znamo. <laughs> Hvala još jednom što si došla. Hvala e, Razgovarat ćemo o prilično teškim temama, zato jer se baviš teškim temama, ali za početak, kao teologinju, da te pitam jednu stvar. Kako to da si cijeli svoj e, radni, profesionalni vijek posvetila religiji koja je utemeljena na osnovnom grijehu koji je počinila žena? A ti se baviš... E, ravnopravnošću unutar crkava i slično ima li šanse žena za ravnopravnost obzirom da joj se pripisuje uh, istočni grijeh pa pripisivanje evi istočnog grijeha je posljedica toksičnih teologija posljedica je teologija koje su nastale u kulturama koje jesu bile i mizogine i neravnopravne i tako dalje Dakle, iz toga proizlazi ono danas da je žena kriva što je živa. Jav. Adam inače bio sasvim okej okay, lik, ali onda je ta zla Eva njega nagovorila na taj veliki grijeh, ona je zavodnica, ona je vrata Kako je ono išlo? je pitao ženu, žena je nagovorila Adama. Tako piše. Pa sad, baš, o tome bi se dalo raspravljati, ali svakako ono što danas teološki znamo je da nema tu nekakvog krivnje na Ev ili krivnje na Adamu i kad govorimo o tom grijehu, to je zapravo grijeh čovjeka, a čovjek su muškarac i žena, da želi biti kao Bog. I to je temeljni problem koji dan danas imamo u društvu, to je temeljni problem tih jerarhija i tako dalje i tako dalje. Da sad ne ulazim i u značenje Bože zapovjedi, ja sam gospodin Bog tvoj, koji zap, koja je zapravo za cilj ima da se makne ta hjerarhija, da se makne ta čovjekova želja da bude Bog, da vlada drugima. S tim se mi ljudi cijelu povijest usrećemo s nekim ljudima koji žele vladat drugim ljudima. A ideja jednog Boga je da imamo samo Boga na vrhu piramide, a onda smo na ovoj donjoj crti svi ravnopravno kao djeca Božja. Tako da kršćanstvo jest religija radikalne ravnopravnosti, ma kako neki to ne tumačili tako. Praksa naravno nije takva. Pa mi ljudi smo naprosto takvi, čak i najbolje ideje se često izjalove, jer naprosto grešni smo, imamo potrebu a, vladati drugima, imamo se potrebu stavljati na mjesto, tako reći, Boga, odnosno Boginje. Ja kažem Boginje zato što i to je jedna stvar koju treba dekonstruirati tu ideju Boga kao nekakvog muškarca s bijelom bradom. Bog je stvorio muškarca i ženu i sve između na svoju sliku i priliku. Dakle, Bog transcendentira rod. Bog nema spolni rod. Pa onda ja volim reći boginja, jer u riječi boginja imamo i Bog i boginja. Opet da se vratimo na Bibliju. Dakle, Bog stvori Adama. Adam ubiješ dosadno i on dade rebro da se napravi žena. Dakle, u ta, ta knjiga sveta knjiga, sveto pismo, kako je neki nazivaju, ona je napisana tako da žene stavio pod režim položaj. Potom, potom imate dva izvještaja u stvaranju. U prvom izvještaju o stvaranju Bog stvara čovjeka, muško i žensko stvori ga. Dakle, istovremeno, paralelno, čovjek su i muškarac i žena. Onda imamo taj mit da Bog stvara uh, u drugom izvještaju ženu iz Adamova rebra, iako u hebrajskom tekstu ne postoji rebro. Zaista ne? Postoji riječ koja se prevodi u ostatku Biblije kao strana. Zaboravila sam hebrajsku riječ sada, ali se u principu to prevodi kao strana. Dakle, mi, što se interpretacije tiče, prvo što biblijski tekst nastaje u određenom kontekstu i to su dvije različite tradicije iz kojih nastaje jedno izvješće o stvaranju i drugo izvješće vi o Vi želite stvaranju. zapravo, ti želiš reći odnosno struja mišljenja koju zastupaš, zato kažem vi želiš reći da zapravo u Bibliji ne piše da je žena napravljena od Adamovog rebra. Ja nisam neki poznavatelj odnoći te strane, ljubno, Kao strana. Sad, kako ćemo to tumačiti zahtjeva da uzmemo cijeli biblijski tekst. Ima li šanse uopće za, za žensku ravnopravnost u crkvama? u organiziranoj religiji. Kako sad stvari stoje? Pa, mislim da je to kao da pitate ima li šanse za ravnopravnost svih ljudi u današnjim socioekonomskim političkim strukturama društva. U ovim strukturama, kao što i u trenutno hijerarhijskim strukturama crkve, nisam sigurna. Mislim da moramo mijenjati strukture. Bilo da govorimo o hijerarhijskim strukturama crkve i to ono što i Papa kritizira što mnogi um, u teologiji kritiziraju ta, taj klerikalizam. Isto kao što je u društvu trenutno političko, socioekonomskim strukturama teško možemo zapravo doseći ravnopravnost svih ljudi. Ja, živimo u porecima koji se baziraju, govorim sad o društvu, na eksploataciji nekih drugih i to je ono što treba ja vjerujem da to treba mijenjati, neko se neće složiti. Dakle, trebalo bi mijenjati crkvene institucije, trebalo bi sve radikalno promijeniti da bi se ostvarilo ovo za što se vi. Apsolutno. Treba mijenjati hjerarhije. to je ono što sam govorila. Mi ljudi imamo tu ideju hjerarhija, da imamo velikog vođu, pa onda imamo ljude na toj hjerarhijskoj strukturi i dole ono što se kolokvijalno kaže izraz koji ja zbilja ne volim mali čovjek a zapravo bi ideja trebala biti da na vrhu imamo jednog boga, dakle ne možemo se svađati čiji je bog jači jer je jedan i da na toj crti imamo, nemamo hjerarhiju, odnosno imamo ravnopravnost ljudi. Hjerarhija onako kako je mi shvaćamo je problematična i ona zapravo ne ide u korak sa naukom Isusa Krista kojeg imamo u evanđelju gdje Isus Krist jasno kaže – Onaj tko želi biti najveći, ko želi dakle biti na vrhu, navodno na vrhu, je onaj koji služi, onaj koji je najmanji. Dakle, ideja vladanja u kršćanstvu je da ti služiš drugim ljudima, a ne da vladaš njima. Koliko je crkva, odnosno koliko su organizirane religije prijemčive za stvari koje vi, između ostalog u, u ovoj generaciji da ne kažem propovijedate, vi imate i kolumnu, no, zove se poslanica Lane Bobić. Nisam je ja tako Dakle, koliko naznala. je crkva uopće prijemčiva za kritike i, i, i prijedloge s te strane, sjećam se u Feralu je svojedobno niz tekstova ispisala Ana Marija Grinfelder, to, to je ona jedna starija generacija mm -hmm. teologinja koje su upozoravale Pionirki, na neke... Fem, pionirke feminističke tako teologe je. u Hrvatskoj. E, da li je crkva vremenom postala otvorenija za primjedbe poput vaših? Pa, ove primjedbe, ova tumačenja zapravo nisu ništa novo. To nije plod moje generacije, to je plod teoloških razmišljanja već dugo, dugo vremena. I kad govorimo o teologiji, to nisu nikakve novine, to su stvari koje su u teologiji već opće prihvaćene. Kao što, na primjer, vi ćete imat situaciju da ćete u hrvatskom prostoru imat problem sa pojmom roda od strane crkve, gdje u teologiji mi rod koristimo kao kategoriju analize, kao kritički alat. Imamo rodno-senzitivnu egzegezu već 10 Mislim, nije nam ništa novo. E sad pitanje institucije. Crkva je institucija, ona je zajednica vjernika i ja bi jako voljela da funkcionira kao zajednica ravnopravnih vjernika, ali institucije isto kao što je država institucija i mi znamo da unutar institucija da, gdje okoštaju te pozicije moći se stvari jako teško i jako sporo mijenjaju um, međutim ja mislim da trebamo vjerovati u promjenu jer ako ne vjerujemo onda neće biti ni moguće kad ste uh, spomenuli kad si spomenula rodnu osjetljivost u teologiji sjetio sam se rodno-sjetljivog jezika. Nedavno je patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije Perić prilično grubo komentirao mogućnost, odnosno zahtjeve za rodno-senzitivnim jezikom u društvu. Znam, Lana, da si ti svojedobno dok Porfirije još nije postao patrijarh pravoslavne crkve, išla si na druženja s njim i ostavio je jako dobar dojam na tebe. Ovo ti je bilo iznenađenje, pretpostavljam ovakav njegov stav o rodno osjetljivom jeziku. Pa njegov stav o rodno osjetljivom jeziku on mi nije bio iznenađenje, jer od je zasio na svoju funkciju, zapravo pokazuje lice koja ja do tad iskreno nisam upoznala i vrlo brzo nakon što je zasio na funkciju, sam zapravo ostala duboko razočarana i odmaknula sam od tog što radi, što propovjeda tako reći, dok u ono vrijeme zbilja znala sam otići gore na ta druženja. To su bili predivni prostori dijaloga. Ja sam vjerovala da se radi o jednom produhovljenom čovjeku koji je čovjek svog poziva. I zapravo sam se izne, naprosto ili sam krivo procijenila ili naprosto pozicije moći to lja, rade ljudima, ne znam do čega, možda i kombinacija odgovori nikad nisu jednoznačni, ali sam se razočarala time da je on čovjek funkcija, a ne čovjek poziva. Tako da nije ovo jedina njegova izjava koja je za mene skandalozna. Dakle, nije, nisi se s takvim porfirijem poznavala prije nego što je postao patrijarh. E, htio sam da te pitam, budući da si bila i još uvijek si izuzetno aktivna na, na polju za e, sprječavanje nasilja u obitelji, sprječavanje nasilja prema ženama, a u, negdje u fokusu te priče je bila Istanbulska konvencija. Evo, prošlo je deset godina od kad je Hrvatska potpisala tu konvenciju, pet godina od kad je ona ratificirana u Saboru. U Hrvatskoj je ta Istanbulska konvencija bila ogromna politička tema gdje je ekstremna desnica okretala nebo i zemlju da se to ne potpiše, na kraju je to ratificirano. Što se promijenilo s tom Istanbulskom konvencijom? Da li je ta konvencija, ta velika tema koja je razla, raskolila Hrvatsko društvo, je li šta promijenilo u praksi? Pa ne bi mogla reći da zbilja jest zato što se ne implementira ono što jest velika promjena, što će biti velika promjena je ono što ćemo mi moći mjeriti za nekih 10, 15, 20 godina u kojem smislu dakle ona se pet godina od kad je ratificirana ne, ne implementira i feminističke Baš ništa organizacije se ne pa u principu ne Uh, možda su neke tu sitne promjenice, ali to nisu one korijenske promjene o kojima istanbulska priča sa svojim stupovima, jel? koji se baziraju i na prevenciji, i na zaštiti, i na kaznenom gonjenju, i na skupljanju podataka, integriranim politikama i tako dalje. Međutim, što se događa? Dakle, imate pet godina, ništa se ne događa i onda u Hrvatsku dolazi grevio. To je dakle nadzorni, ajmo ga nazvati organ za nadzire provedbu konvencije Grevio se zove grevio uh -huh. tako je vlada piše svoj izvještaj u kojem naravno hvali samo sebe ženske organizacije sa iskustvom rada na terenu pišu svoj izvještaj u kojem baš i ne hvale implementaciju istambulske Onda vam a, ti ljudi iz Grevija dolaze u Hrvatsku, razgovaraju s predstavnicima vlade, s predstavnicima organizacija civilnog društva i na temelju toga rade svoj izvještaj. Taj izvještaj je izašao ove jeseni u devetom mjesecu i nije baš bio dobar za Hrvatsku. Dakle, pokazalo se da Hrvatska baš i ne implementira dobro Istanbulsku konvenciju da sad ne zamaram, ali prije svega je problem rodno-neutralnih politika, to znači da ne prepoznajemo rodnu uvjetovanost nasilja. Šta je to rodna uvjetovanost nasilja? Meni su ti termini oprosti prilično strani. Rodna uvjetovanost, rodno uvjetovanost nasilje znači da je žrtva nasilja, žrtva nasilja ili zbog svog spola roda, ili da nesrazmjerno pogađa jedan rod spola. A, mi imamo problem s obiteljskim nasiljem u Hrvatskoj i podaci nam jasno ukazuju da su velika većina žrtava obiteljskog nasilja u Hrvatskoj žene, a, a da su počinitelji najčešće muškarci. Isto je na primjer i sa seksualnim nasiljem koje je strodno uvjetovano. Preko 95% žrtava su žene, a počinitelji muškarci. Nama to pokazuje na nekakve strukture, na nekakve stvari koje su strukturne prirode. I onda će vam već u preambuli Istanbulske konvencije se tumačiti da je nasilje nad ženama posljedica povijesno neravnopravnih odnosa moći između muškaraca i žena, gdje su muškarci velik dio povijesti, a i dan danas unatoč cijelom napretku u području rodne ravnopravnosti, imali um, dominaciju pretpostavljam da ta dominacija naročito u braku recimo u odnosu dvoje ljudi muškarca i žene recimo da ona proizlazi iz fizičke moći dakle muškarac je fizički snažniji može istući ženu pa to i radi je li to tako hoda ja mislim da ne ne nije samo pitanje fizičke snage nego je pitanje stavova i zato Istanbulska propisuje prevenciju posebice kroz obrazovni sustav. Dakle, to je pitanje stavova koji se perpetuiraju velik dio ljudske povijesti. Zašto žene nisu imale pravo glasa, pravo rada, pravo obrazovanja, pravo posjedovanja imovine. Zato što se smatralo da baš onako banaliziram i pojednostavim bila ideja da su muškarci potpuni ljudi, oni su racionalni, oni su snažni, oni su postojani, a žene baš nisu potpuno si čovjek jer su one eto iracionalne, histerične, pod utjecajem hormona, pa ovakve, pa onakve, pa ne mogu imati ta prava jer nisu tako racionalne, nisu tako postojane, nisu tako staložene kao muškarci. Moje pitanje s početka e, e, našeg razgovora o Adamu i Jevi, zapravo nisam to ja izmislio. Vidio sam propovjed jednog katoličkog svećenika gdje on govori da grijeh je zajednički, grijeh je ljudski, ali žena ga je nagovorila, ali svejedno će on odgovarat pred Bogom. Dakle, ona nije toliko vrijedna ni da odgovara za svoj postupak. On će za, odgovarati zašto ga je nagovorila, a ona... To je taj ključ u kojem se tumači. Dakle, žena se uvijek razumije u odnosu na muškarca. Ona ga je nagovorila. Pa nađite mi taj biblijski stih gdje Eva nagovara Adama. Mislim, ne nagovara. To je dakle samo mit. To Ali to je, nije... pazite, taj mit se perpetuira. Imate situaciju, ona nagovara muškarca. To je, ta, to je taj um, moment ona muškarce dovodi u napast mm -hmm je ista logika koja stoji iza onoga što ćemo mi nazvati kultura silovanja. Žena će svojim odjevanjem ili načinom ponašanja dovesti muškarca u napad. Dakle, tako ona obukla? budi njenu požudu, ne smije se, za, tu idemo i na taj zahtjev čednosti, čednog objačanja i tako dalje, da muškarca ne bi slučajno dovela u stanje požude. A sad pazite koje je to kontradiktorno. <supra> dakle, Žene većinu povesti nemaju pravo glasa, jer se smatra da nisu dovoljno racionalne. Ja. Onda imate situaciju da se muškarce tretira, to je Ivana Bodrožić dobro rekla u jednom intervju, kaže, kao životinje koje nisu u stanju da svoje nagone dovesti u red, kontrolirati svoje požudne nagone. To je apsolutno uvredljivo i za muškarca. I za muškarca, teza, ali da. je kontradiktorno. Dakle, ženama ne dopuštaš radnopravnost, jer kao ne mogu vladati sobom kao muškarci ali očekuješ od njih da se čedno oblače jer muškarci ne mogu vladati svojim nagonima kad vide rame ili pramen kose žene pa mislim Kad, su... kad kažemo ovaj uh, feministička teologinja ti se tako predstavljaš uh, kod velikog broja ljudi u hrvatskoj evo vjerojatno si i sama stekla takav već taj, taj spomen feminizma je odbojan i Boga mi se na žene koje se bore na toj strani borbe, na toj strani povijesti, ne gleda blagonaklonno. One zaslužuju epitet histeričnih žena koje nisu prave majke, nisu prave... A zapravo vas nema jedna šakica, vas nema možda stotinu u Hrvatskoj. Dakle, Ima nas nešto više, čini mi se ipak. Misliš da da aktivnih koji se... Ali feminizam i feministkinje su demonizirani. Dakle, mi smo nekakve dlakave, vještice, glasne... Još ja sufražetkinja pa, se nije to je, Jedemo muškarce, dakle ja ujutro kad se probudim prvo jednog muškarca za doručak riješim, jer mislim jedemo malu djecu, ne znam, ono, baš vještica od nas je stvorena Tjerate utvara. da kuhaju. Strašno. Ovoga, od nas je stvorena jedna utvara ja mislim da je to zato što feminizam, feminističke ideje i feministkinje predstavljaju prijetnju tim strukturama o kojima smo na početku pričali, jerarhijskim, koji se temelje na sustavu dominacije i subordinacije. Bilo na razini roda ili neke feminističke teologinje, poput Elizabe Šuser-Fiorence, će čak zamijeniti... A naziv patrijarhat nazivom kirijarhat. Zašto kirijarhat? Zato što želi objasniti da je osnovni problem, problem tih struktura dominacije i subordinacije, koji u patrijarhatu naglasak je na muška dominacija, ženska subordinacija. Ali mi vidimo da to nije samo pitanje sa kategorijom roda. To je pitanje i sa kategorijom rase, i sa kategorijom klase i tako dalje. Dakle, govorimo o strukturama dominacije i subordinacije kao takvima koji će u društvima neće biti samo jele rodne muškarci i žene, nego će biti viša klasa, niža klasa, a pitanje različitih rasa, različitih etniciteta, sve to mi svjedočimo u našim stvarnostima. I onda ja uvijek naglašavam jer često se pitanje feminizma svodi na pitanje borbe protiv muškaraca. Ja se ne borim protiv muškaraca niti želim ulaziti u tu klopku u koju nas se često stavlja žene versus muškarci. Svi smo mi ljudi i trebali bi zajedno graditi ovaj svijet. Borimo se zapravo protiv struktura koje pretpostavljaju da nekakve tradicionalno, nazovimo ih muške vrijednosti, imaju veću vrijednost od onog što tradicionalno zovemo ženske vrijednosti. Pa ćemo dovesti u pitanje i to, a što su to muške i ženske vrijednosti? Nisu li to nekakve ljudske osobine kad smo kod toga da su muškarci, ne znam, racionalni žene histerije. Pa mislim, mi smo isto racionalne. Ništa manje racionalne. Muškarci su isto osjećajni. Feminizam, dio feminizma, feminizam ima različite struje. Mi se među sobom i jako puno diskutiramo i svađamo. Ne postoji kritika koja dolazi izvana koju mi već nismo prošle. Zato smo se podijelili u toliko struje, ali dio feminizkinja će reći, ja se s tim slažem, da je najgore zapravo kulturno nasilje, nasilje koje je patriarhat radi nad muškarcima, to je da im ne dozvoljava pravo na osjećaje, na emotivnost i tako dalje. Dakle, puno je to složenije. Mi se tu borimo protiv određenih struktura, ne protiv muškaraca ili za žene kao, kao Koliko tako. Koliko si ti, Lana, u svojoj karijeri, u svom radu uh, i u školovanju osjetila svoj rod kao poteškoću i kao nešto zbog čega te želi spriječi da nešto napraviš ili zbog čega ti je nešto teže napraviti. Jesi li osjetila to na svojoj koži? Da. Mislim da zbilja nema žene, ako promislimo, koja to nije osjetila na svojoj koži. Od toga da vi kao djevojčica i djevojka, vi ste uglavnom lijepi. Mi muškarci? Ne, mi kao A. žene. Mi smo glavnom lijepe. Ja, to Mi je glavni lijepe. epitet koji se da, da. nama stalno dodjeljuje i karta na koju se igra. Onda imate i... Ja sam puno stvari zapravo... No, posti, samo da te uh -huh. ovdje prekinem. Kad si došla, bila si našminkana, sređena. Ja sam rekao, Lana, baš lijepo izgledaš. Onda sam zastao pa sam te pitao ili ja to smijem reći. Jer je u zadnje vrijeme to je Minsko polje. Zašto ne bi smijao? Zašto? Meni je... Ja Upravo imala... zbog ovog da neko ne bi pomislio kad kažeš evo lijepo i slaži da ne počeka ja sam i pametna, a ne samo lijepa. A to je bio, na primjer, ja sam imala problem s tim kad su mi u ranim dvadesetima do... ja se ne vidim lijepo, malo su mi je to dosta ljudi govorili da sam lijepa. Meni je to postao teret jer sam ja jako htjela pokazati da sam ja i pametna sad. Dakle, tom, to je, <laughs> to je jedna od, jedan od tih tereta koje žena Tako nosi je, kroz stalno, stalno će neko vidjeti tu moju ljepotu, tu moju mladost, ali slušajte, ja imam nešto i za reć. To je bila moja potreba. Danas kad mislim da sam se u tom nekom smislu ostvarila, sad i ta pamet je relativna. Nekome sigurno ne smatra pametnom ja mislim da sam pametna samo onda kada sam žedna znanja nekad onda ne kad nešto kažem nego kad pitam stvari kad imam puno pitanja ali ovoga sada mi to ne smeta i naučila sam primit komplimenta i pitanje tog primanja komplimenta isto pitanje cijele te priče pa se opravdavaš pa joj pa uh -huh. simo tamo ne znaš zapravo primiti puno Teško stvari je primati tako, komplimente. ali puno stvari sam zapravo osvijestila kad sam se upoznala sve, na kraju krajeva i tu neku internaliziranu mizoginiju. Ja sam isto kod djevojka, joj, moji prijatelji su svi... je to interna, inter, kako si rekla? Internalizirana mizoginija. Internalizirana o, mizoginija. Temi, ja Hajde da vidimo šta je to. Dakle, mizoginija je mržnja prema ženama. Mizoginija, ja kad kažem da je neko mizogin ili da sam osvijestila svoju internaliziranu mizoginiju, mislim da ja na svjesnoj razini mrzim žene. Mm -hmm. niti da ljudi koji imaju mizogine stavove svjesno mrze žene. To su često ljudi koji će reći, pa kako mi to možete reći, ja volim žene. To su stavovi koji su se primili kroz ni obrazac Tako i prenosi Ali smo se mi različite stavove koji jesu mizogini zapravo ukorijenili u naša društva, u naše kulture i perpetuiramo ih, dakle pronosimo ih bez da smo njih svjesni. Jesi li ikada Lana došla u situaciju da ovako govoriš, i da osjetiš kod muškaraca nelagodu, da ne žele to slušati. Pa kad krenem, to, to, ja stvarno pokušavam pričati razumljivo, ali isto sam toliko u na jednoj razini, radim na razini gdje moram koristiti tu terminologiju koja se mora koristiti u određenim sferama. Onda kad koristim tu terminologiju, uglavnom bude neki otpor. Ali kad počnemo pričati na razini života, životnih primjera, otvara se predivan prostor dijaloga. I otvara se taj prostor gdje mi uspjevamo jedni druge razumijeti. I gdje ću ja možda nešto reći, mene će muškarac kojim pričam razumijeti, ili žena, jer imamo i žene koje, mislim, nisu ni muškarci ni žene nekakva homogena skupina sa istim stavovima. Naravno. Ne prenose samo muškarci patrijarhat, pronositeljice su i tekako i žene. Nisu žene žrtve, muškarci nas. jel ne pričamo o tome. Mm -hmm. Onda kad počnemo razgovarati o svakodnevnom životu, o poteškoćama s kojima se susrećemo uh, kao muškarci, žene, ali kao ljudi, jer neke su nam poteškoće egzistencijalne, mm -hmm. zajedničke, tu se zapravo otvaraju jako lijepi i kad se počnemo slušati, um, kad počneš objašnjavati zašto je nešto ovako, zašto meni nešto smeta, to se otvaraju jako lijepi prostori dijaloga gdje... dakle potrebno je da jedni druge slušamo da. hajde sad da, da, da iznesemo nam... jedan primjer koji je potpuno s druge strane imamo svake prve subote u mjesecu čini mi se da je to termin propustio sam zadnji na idući sigurno otići, muškarci kleknu na trg bana jelačića i vrte krunicu mole krunicu uh -huh za nešto. Oni sad mole da im se vrati muškost. Ja nisam to najbolje uhvatio, moram otići tamo izmoliti i vjerojatno će to biti... Tko im je uza muškost? E, ne znam zašto. Zašto oni mole? Znate li, e, upravo to slušanje drugoga, zašto su oni tamo i zar su oni stvarno takav skandal 30 nekih sredovječnih dedica koji mole krunicu? Pa nije ih baš 30. Koliko ih bude? nisam sigurna, ali čini mi se da se ozbiljno povećava njihov broj. I ja mislim da je prije svega kad komentiramo taj fenomen, ajmo ga tako nazvat, a važno je napraviti razliku između ljudi koji tamo dolaze molit i za koje ja vjerujem da zbilja vjeruju u to što mole i između onih ljudi koji to organiziraju, a koji su ništa drugo nego jako dobar organizirani pokret koji religiju instrumentalizira Ko radi svoje političke agende. Pa to organiziraju različiti akteri koje ćemo mi stručno zvati antirodnim pokretima. To je ovaj ultrakonzervativni pokret. Ultrakonzervativni okay. pokret koji a, sebi uzima nekakvo pravo da predstavlja a, katolike ili kršćane, a, iako djeluje kroz različite civilne udruge i to su isti oni akteri Uh, koji su se bo bunili protiv Istanbulske konvencije. To su isti oni akteri koji napadaju LGBTIQ prava u našem društvu, koji su tražili da, uh, kad govorimo o antirodnim pokretima, različite su organizacije, ali svi oni spadaju to. Dakle, to su ljudi koji... Mi danas da probam pojednostaviti živimo u jako neizvjesnim vremenima živimo u vremenima gdje nas se buba ekonomska kriza ova kriza ona kriza ono što jest ljudska potreba i moramo se uvijek vraćati na ljudske potrebe ako želimo rješavati sukoba u našim društvima jest sigurnost stabilnost i tako dalje i sad vam se pojavljuju ti pokreti koji neće detektirati a nesigurnost, krize i tako dalje, kao posljedicu socioekonomskih struktura unutar kojih mi živimo, nego će izmisliti strašilo koje se zove rodna ideologija, dakle praznija značitelj, strašilo, koje postaje krivo za nesigurnost naše djece, nesigurnost naših obitelji, a onda nesigurnost naših egzistencija i načina života koje znamo. I onda se boji cijeli diskurs u crno i bijelo. Onda imate uh, anti -gender i gender. Onda imate za život i druga opcija vam ostaje jedino protiv života. Nema cijelog onog sivog područja i kompleksnosti što znači za život. Imate doslovno fetišiste fetusa koji tvrde da su za život i da su svi oni koji su protiv um, zaštite fetusa, protiv života i ako su smo svi za život i ajmo se baviti pitanjem kvalitete naših života, života naše djece, društava i tako dalje. Cijela, cijelo to područje, kad stavljate taj crni i bijeli diskurs se miče, vi imate to strašilo rodne ideologije navodno, imate polarizaciju. Vi kad imate polarizaciju, vi više ne možete riješiti sukob koji postoji u društvu. Sukob u društvu je dobar, poželjan jer na taj način zapravo rješavamo stvari ali nam je nužna nenasilna transformacija sukoba za koju je nužno vidjet koje su to neodgovorene potrebe a u crnom bijelom diskursu, diskursu vi ne uspijevate doć do potrebe nego se samo radi ta polarizacija i taj takozvani kulturni rat između crnih i između bijelih i to nikom neće moći biti dobro. Jesi li ti, Lana, mi bi kad bila u prilici da oči u oči razgovaraš s nekim od ljudi koji recimo mole subotom na trgu Balne Jelačića kleče na... Pa bila sam u prilici da razgovaram s ljudima koji podržavaju takve pokrete i takve ideje. Ja ne razgovaram sa organizatorima takvih pokreta. Ne, ne, s što... ljudima koji sudjeluju u tome ovako, s organizatorima takvih pokreta ja ne razgovaram zato što, oprosite na mom francuskom, s fašistima ne pregovaram. Međutim, s ljudima koji podržavaju takve potrebe, za, po, pokrete zato što zbilja vjeruju u te stvari, zato što naprosto um, pa reći ću, nemaju edukaciju iz područja i rodne ravnopravnosti i pitanja nasilja i tako dalje i tako dalje, zato što slušaju u crkvi, što slušaju u crkvi i tako dalje. S njima jesam razgovarala i zapravo je jako teško, mi ćemo se složiti ako stvari izmjestim iz toga za život, protiv života, za čednodje, dakle iz crno -bijelog. Mi ćemo onda naći točke oko kojih se slažemo kao problema ovog društva u smislu socioekonomskih struktura unutar kojih živimo, poteškoća obitelji, velikih obitelji, malih obitelji, poteškoća majki, samohranih, dakle ako počnemo pričati o konkretnim stvarima koje nas more, doći mi ćemo blizu. tu doći negdje, mi ćemo različito gledati na uzroke tih problema, ali ćemo detektirati negdje iste probleme a međutim jako je teško prijeći taj zid jer je napravljena to ono što sam pokušavala objasniti stavljene su ti, te dvije utvrde crna i bijela i, i izaći iz njih je jako teško a mi ne možemo riješiti stvari ako ne izađemo s njim jer znamo da život nije ni crno ni bijel nego je milijardu nijansi sive, kompleksno je. Jasne. Ti, Lana, dolaziš iz jedne tradicionalne katoličke obitelji kako na tvoje stavove gledaju ljudi iz tvoje obitelji? Doživljavaju li to kao izdaju, recimo? Kako tko? <laughs> Mama me jako podupire s jedne strane, dio moja obitelji me vjerojatno gleda kao i crnu ovcu u obitelji. I sad kako oni mene percipiraju, trebalo bi pitati njih, ne bi bilo fair da ja to govorim, ali ja i s tim dijelom obitelji imam divne odnose, divna nekad su malo smetali im više tvoj feminizam ili tvoji stavovi u organiziranoj religiji pa nisam sigurna ni to to bi trebalo njih pitati kažem ne slažemo se na razini stavova ali mi se susrećemo prije svega kao obitelj i funkcionira susretnemo se oko stola susretnemo se oči u oči kao ljudi koji obitelj jest nekakva zajednica gradimo nekakvu zajednicu imamo nekakav yes. suživot yes. i kad se tako susretnemo te neke stavovske stvari ti neki tabori naprosto odu u drugi plan jer meni je bitno ja znam da taj dio moje obitelji mi se ne moramo slagati u stavovima ali da mi danas sutra bilo što treba oni, oni su prvi tu za dok ne eksplodira na božićnom ručku kad se svi poslađaju... I a dobro, onda... na Božišnom ručku eksplodiraju stvari između isto mišljenja, <laughs> to je taj stres da se sve mora, za Božić mora se, jel, žene moraju radi deset vrsta <laughs> kolača i tako dalje. Da. To je to, je, to je drugi par rukava. Ali hoću reći, iz toga zapravo učim da ono što nama treba graditi zajednice koje se baziraju na solidarnost. Pa ajde da ja svoj susjed odnesem, a često ne odnesem, jer Nemam vremena. Nemam vremena to neko, ne znam, kilo šećera, kocku kave, pa ćemo mi ući u nekakav odnos jedni s drugima, a onda su te zapravo često teorijski konflikti padaju u drugi plan. Ja ne kažem da oni nisu bitni, ja se bavim time na teorijskoj razini, ali mislim da je puno lakše obojati stvarnost crno-bijelo ako si ne dopustimo susret. Kod nas u Hrvatskoj e crkva katolička, naravno, je vrlo jaka u društvu. Baš imaju ovaj, njihov glas se čuje, imaju budžete, država im jako pomaže i ovaj, sve se čini kao jedna sretna idila katoličkog življa sa svojom državom. Međutim, do nas dolaze odjeci iz zapadnih zemalja, kažu da je da dolazi do pada religioznosti, ljudi masovno napuštaju katoličku crkvu, recimo u Austriji, u, oslobađaju se crkvenog poreza. Jesi li kad razmišljala napustiti katoličku crkvu i koliko te zapravo pripadnost katoličkoj crkvi, koju nisi zapravo birala, koliko te sputava? Pa ne znam koliko me sputava, ja ne osjećam da me sputava. Ja se definiram kao kršćanka. Kad me neko pita koja si denominacija, ja kažem kršćanka. Katolička crkva jest a, moja tradicija, ali moja vjera je kršćanska a, vjera. Što se tiče pada religioznosti, to nije pitanje samo Zapada, to je pitanje i Hrvatske. Imamo istraživanja koja nam pokazuju da dolazi i do pada religioznosti, kao što imamo i popis stanovništva koji nam govori da i pada broj ljudi koji se deklariraju kao katolici. kao katolici. To je jedan zanimljiv fenomen koji je opet kao i svaki odgovor na pitanje više slojan. Nema jednostavnih odgovora na ove naše kompleksne stvarnosti. Međutim, kažem, tu je jako puno faktora u igri, ali svakako je jedan od faktora i možda ta hjerarhizirana institucija crkve, Dio je, dio, neki stručnjaci će reći da je dio vezan uz razvoj tehnologija, pa čak i uz razvoj umjetne inteligencije i tako dalje. Neki će tvrditi da je to pitanje i razočaranosti, s politikama crkve nemojmo se zavaravati crkva se za uz duhovnost ali takva institucija je i političko pitanje Uvijek. sve je političko svaka. pitanje i unutar nje se događaju političke igre htio si to neko priznati ili ne dakle razočaranošću tim politikama crkve svakako je i skandal zlostavljanja djece maloljetnika u crkvi isto imao veliku ulogu za taj pad i to čak i nije neću reći nije zlostavljanje djece, nažalost ima svugdje i sablažnjući je postotak djece koja su proživjela seksualno nasilje najčešće u domu, ali i u školi, na različitim treninzima pa i u crkvi. Ono što je skandal crkve u cijeloj toj priči, je zapravo način na koji se crkva s tim obračunala odnosno nije obračunala. Dakle, pitanje je da li bi se i dalje krenuli obračunavati s tim da nije bilo istraživačkog novinarstva koje te priče izvuko van, A i danas način na koji se obračunava s tim a, nije po mom mišljenju a, dovoljno odlučen. To je jedan strašan teret na, na plećima crkve i vanije na zapadu uzrokovao cijeli val napuštanja katoličke crkve. Međutim, kod nas te priče kao da se kod vjernika ne primaju baš. Čak imamo situacije gdje vjerničke zajednice staju na stranu svečenika optuženih za pedofiliju, gdje se obitelji napadaju ako E, slučajno prijave nekakvu nekakvo zlostavljanje i... i i crkve kao takve ali zajednice dakle vjernika u crkvi nismo očito se nisu spremni s tim suočiti su ali tu jest uloga crkve kao institucije a, da zapravo vodi svoju pastu da vodi tu zajednicu da se s time spriječi još uvijek je u hrvatskoj pitanje zataškavanje još uvijek Hrvoje Šimičević je pratio neke slučajeve jako dobro na razini istraživačkog Odlično, da. novinarstva. Izbilje je tu napravio briljantnu stvar. Međutim, i dalje postoji taj krimen zataškavanja. Ja se pitam šta će tek biti. Um, vani se počelo razgovarati o duhovnom zlostavljanju. O zlostavljanju ne samo djece, već i časnih sestara, već i žena unutar crkvenih struktura. I zanima me šta će tek s tim biti, jer to su pokreti koji se tek osnažuju. Dakle, jako je puno zlostavljanja, jako je puno nasilja i u svim institucijama gdje vi imate takve hjerarhije moći i tako dalje, pitanje nasilja je neminovno. Što misliš da je glavni uzrok da se javlja baš taj grozomorni zločin pedofilija tako često u, u, u krilu uh, organiziranih religija, najprije katoličke crkve, kako vidimo, ali toga ne manjka ni u islamskoj zajednici, znam za primjere u Bosni i Hercegovini, vjerojatno ni u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. B kako to tumačiš? A to mi je isto zašto će neki reći da se događaju u okrilju obitelji ili na treninzima. <hle> dakle, postoje strukture gdje postoji povjerenje djece prema određenom tipu autoriteta, bio to član obitelji, trener ili svećenik. I mislim da je jako velik problem kod crkvi, opet se vraćamo na početak razgovora, dakle te strukture koje štite poziciju moći. To su jako zatvorene strukture. Dakle, vi, ako ste proživjeli tako nešto, a kome ćete vi reći da ste to proživjeli? To su jel, jako zatvoreni sustavi. Vi ste nekakav sjemeništarac ili nešto. Kome ćete se vi obratiti? Zato crkva sad radi na protokolima, na tijelima koja će u tom smislu omogućiti prijavu ne, neke crkve više neke manje neću sad u to ulaziti ali dakle vi prvo imate tu osobu koja je za vas apsolutni duhovni autoritet u koju imate povjerenje onda kad i osvijestite da se desilo nešto što se nije trebalo desiti da je taj vaš duhovni autoritet zloupotrijebio taj svoj duhovni autoritet gdje ćete što ćete kako ćete dakle gdje god imamo zatvoreni hijerarhijski sustav sa određenim pozicijama moći u odnosu jedni na druge, mi ćemo imati problem sa zlostavljanjem, odnosno sa nasiljem. S druge strane, je li pretjeran stav koji protivnici crkve, naročito katoličke, imaju kad nazivaju crkvu pedofilskom organizacijom, meni se to čini kao vrijeđanje kao generaliziranje na kakvo niko ne bi pristao kad bi kad crkva nešto generalizira, svi s pravom kažu vidi crkva generalizira, a kad se crkva označava pedofilskom organizacijom, što je nerijetko, onda se to kao to je okej okay, da, da, da oni budu tako, ovaj, uvrij, da se njih tako vrijeđa. Je mislite da, da taj neprimjeren jezik da je prisutan s obje strane ili... Pa neprimjeren jezik je prisutan s obje strane i on dovodi do polarizacije i on dovodi do te situacije da, o si u kojoj mi ranije. ne uspijevamo razriješiti sukob. Da. Ja s jedne strane mogu razumjeti da vi takav jezik koristite a, ili da bi zadržali svoju poziciju moći ili zapravo iz svoje pozicije nemoći. Ja razumijem kad stvari idu iz frustracije. Uh -huh. ljudci uh -huh. Zašto se crkva nije obračunala s tim? Zašto crkva ne štiti a, djecu, mlade ljude, danas odrasla ljude koji su to proživjeli u svom djetinstvu, kako mogu ne štititi te ljude, kako mogu štititi tu hijerarhiju prije nego što štite žrtve nasilja, to im je poslanje. Ja razumijem ljutnju ljudi na crku ja isto, ne želim koja banalizira koja štiti svoju događaju, poziciju moći, ja. a ne štiti one koje u evanđelje tvrdi da bi Tako trebala štititi, ali ne mislim da je rješenje te ljutnje u tome da generaliziramo jer stvaramo taj jezik koji je crn ili bijel i u kojem onda nema rješavanja problema koje ima. Ali nešto se kao da se nešto pomjera jer ovaj biskup koji je očito htio zataškati, zaštiti, barem se tako širokoj javnosti činilo, promijenio je ploču nakon što ga je nazvao vjerojatno apostolski nunci ili neko kardinal, neki nadređeni i zapravo se prisilno ispričao žrtvama e, pedofilije govorim o ovom slučaju koji je pratio, pratio Hrvoje Šimićević za novosti. Mm -hmm. Dakle mijenjali se nešto unutar crkve, čini se da da su svjesni razmjera problema, naročito od kako je papa Franjo došao u mandat. Papa Franjo kad je došao u mandat i kad je krenuo rješavati tu priču i kad se ta priča krenula rješavati, ono što je prvo napravio je saslušao svjedoke, saslušao ljude koji su to prošli. I to je zapravo prvi korak kako se stvari rješavaju da staneš na stranu žrtve. Međutim, ono što je meni duboko problematično u ovom slučaju koji si spomenuo je kao očito je nazvao nunci pa je promijenio ploču. Da, da, da. da. To je dakle sočavanje s tim i onda političko pitanje, a ne pitanje... Da, on nije osjetio ljudsku potrebu da Tako zaštiti je, žrtve. To je ono što je meni duboko zabrinjavajuće. Dakle, tu nema savjesti. A ja ću podsjetiti da u katoličkoj crkvi savjest ispred svega. Dakle, čovjek ima pravo prije hijerarhije slijediti svoju savjest često se pozivaju na savjest. Dobro, Hrvatska crkva, katolička je nešto posebno, to je crkva Stepinčeva crkva, to nije Kristova crkva. Sami sebe nazivaju, mi smo crkva ovaj, Blaženog Alojzija Stepinca. Meni se to čini kao neka hereza, jer katolička crkva je crkva Isusa Krista, koliko ovaj, poznajem to. Pa. Kako, se, kako ti doživljaš tu nacionalizaciju katoličke crkve u Hrvatskoj? To je teška dakle, devijacija. Teška devijacija. Teška devijacija. Dakle, hrvatska crkva, bog i hrvati. A, mislim, u određenim kontekstima i tako dalje povezanosti hrvatske sa katoličkom crkvom. neke stvari mogu razumijeti, ali to je teška devijacija. Pa mislim, kakav bog, bog i boži narod. A boži narod su apsolutno svi ljudi na ovom svijetu bez obzira na svoju na nacionalnost. I kad govorimo o tom religijskom nacionalizmu, kako se to zove, ili kako ga je Branko Sekulić, naš genijalan um, teolog, nazvao etnoreligijanizam, ako se ne vara, mm -hmm. on je zapravo dosta i Zoran Grozdanov koji mm -hmm. priča o nacionalizmu u kontekstu teologije, oni zapravo jako dobro objašnjavaju na koji je način zapravo to devijacija, a, samog kršćanstva, gdje zapravo dolazi toga da politika koristi religiju i religija koristi a, politiku, dakle instrumentaliziraju jednu i drugu u, u cilju ostvarenja nekakvih svojih političkih agendi, agendi, pozicija, moći i tako dalje. Kad si spomenula Zorana Grozdanova i Branka Sekulića, to su protestanski teolozi, čini mi se Branko, bojica, je Branko je pravoslavni teolog, Mislim, protestantsku teologiju završio, mislim da ima pravoslavni background, ali mislim Dobro, nije teologiji... ni bitno, samo hoć, želio sam primijetiti da najmanje glasova o ovom o čemu mi danas pričamo dolazi nekako iz krila katoličke crkve u Hrvatskoj. U Bosni nešto postoji, a to su Franjevci, Bosne, Srebrene, gdje postoje glasovi koji se sudaraju sa glasovima Uh, što zastupaju nacionalnu crkvu i slično, u Hrvatskoj toga nema. Samo protestanski teolozi i Lana Bobić na petom danu. <laughs> Samo mi koji smo izašli sa teološkog fakulteta Matija Vlačić i Lirik. Tako je, zato sam te i pitao jesi li razmišljala napustiti katoličku crkvu, jer očito da ti je protestanska teologija puno bliža. Ne, zato što teologiju ne dijelim na protestansku, katoličku i dakle ja kad uzmem Bibliju u ruke, meni, ne, ne treba, znaš, ali... meni treba znanje iz onoga što zovemo egzegeza. Egzegetski alati su egzegetski alati. A šta je egzegeza? Način na koji to su dakle različite metodologije, različiti alati koje na koristimo koje tako je pri a, tumačenju tekstova. E, da te Mi ne uzmemo... pitam za jednu egzegezu ako se to može <laughs> tako reći. O, znam da ne može. Nego ovaj. Postoji recimo u Bibliji jedan dio, recimo govori se o febi. Za nju se upotrebljava e, riječ grčka džakonos, jel? E, međutim, u prevodu je ona pomoćnica, odnosno poslužiteljica. poslužiteljica. Dok muškarci koji su u Bibliji označeni tom riječi džakonos, oni su džakoni. Fe bi se dugo vremena oduzimalo to njenom pravo džakonata, pa se s pojavom feminističke teologije, ali i ranije imamo neke tradicije da se ne lažemo. Mi cijelo kršćanstvo imamo zapravo, koliko god imamo brisanje žena i ženskih glasova iz kršćanstva, tako imamo i ženske tradicije. To je jako kontradiktorno u kršćanstvo, ali da, došli smo dakle, pa čekajte ovdje se ovako prevodi, ovdje se onako prevodi. Iako po meni ni poslužiteljica nije ništa krivo ako znamo da oni prema uputi Kristova iz Evanđelja, oni koji su koji vode, neka služe druge. Ja pomislim ja. da im je Feba Ali... nosila kave. Da, pa Nijem. to je ta uloga koja se pripisuje ženama, jel one su tu, ako su u uredu, onda one nose Tako kave. Je. A koja je uloga ovaj, časnih Ne, se feba, stara je bila, u feba je bila... Feb... Kave, feba je bila džakonisa, da? prve crkve u kršćanstvu. Vi ste imali žene koje su i tekako o, bile na ulogama o, tako reći, vođa crkava i tako dalje Feba nije jedina mi imamo apostolu Juniju a znate zašto se nismo nikad ne znate zašto nismo imali apostolu apostolica. Juniju apostolica apostolica apostola, apostola. zašto nismo imali apostolu Juniju pa zato što je dakle ta hijerarhizacija crkve dovela do tog te patriarhalne tradicije ja kažem da je patriarhat najgora ideološka kolonizacija kršćanstva jel? I onda žena kao fol nije mogla biti apostol. I onda se junija prevodila kao junije, pa je bio apostol junije, da bi se shvatilo da to baš nije bilo poznato muško ime, da je postojala junija, ali da junije baš i, ili da izvedeniti i onda kada vi gledate gramatiku, jer vi kada, neću sad ulaziti u to, ali vi kada radite egzegezu, vi bi trebali uzeti grčki tekst, odnosno hebrejski tekst, i onda osim tih alata tumačenja, konteksta, razumijevanja bla, bla bla Vi gledate i sam tekst i prevodite i gledate kako se prevodilo. pogotovo s toga što uh, mnoge grčke, pogotovo hebrejske riječi, uh, jako ih je teško prevesti jer su više slojne, mogu imati više različitih značenja. Jel? I onda kad se to tako sve zajedno skupi i dođe do nekih znanja, se shvati pa vidi, bila je apostolica. Pardon, Onda imamo cijeli dijapazon imenovanih i neimenovanih žena koje su u prvim crkvama, koje nisu bile institucije, bile su kućne zajednice, a, vodile a, stvari na način na koji se danas smatra da žene ne mogu voditi. Tako da, ali treba nam razumijeti razliku između tih prvih crkava koje su bile, dakle, kućne zajednice i današnje institucije crkve. Jesi li ti, Lana, ikada poželjela biti svećenica? Da. Jesi? Da. I kri, ja jesi mis... se razočarala kad si shvatila da nema šanse? Ja sam uvijek zapravo htjela biti svećenica i zapravo sam jako ljuta na svoju crku što mi to nemogućava jer mislim da na taj način, ja neću reći da sam ja obdarena duhom svetim, to je na nekim drugima da procijene. Ali mislim da je ideja da ženama ne dopuštaš da rade u skladu sa duhom svetim mm -hmm. samo zato što su žene. Ja možda nisam obdarena, možda ne bi bila dobar svećenik, ali sigurno među ženama svećenica. Hvala. Nema na član, <laughs> drugi put. Ovog, ali sigurno među ženama postoje žene koje bi bile odlične svećanice koje u tom pozivu jesu vođene Zašto duhom. Zašto ne osnojete ja svoju znam, crkvu pobogu? Pa dobro, vi imate crkva Imate u Americi. Ne, pa mi imamo... Ne bi u Hrvatskoj? Isto mi u Hrvatskoj imamo buknulo? evangeličke pastorice. Da? Ima ih nekoliko u Hrvatskoj, fantastične žene. Ja sam imala priliku i njih. i Ali neće ga u katedrali držav neće jer nisu u katoličkoj crkvi, to govorimo o evangeličkim u određenim protestanskim crkvama, dakle imamo žene koje mogu služiti na taj način. Lana, ja ti od srca želim da postaneš svećenica u katoličkoj crkvi. Ili pravoslavno, ili evangelističko, ili uh, svega da budeš <laughs> Ovaj bilo bi dobro da zaradi jednakosti, ko zna možda to i doživimo, vidiš kakva luda vremena živimo. E, ljudi, e, dame, gospodo, gledatelji, gledateljice, hvala vam što ste gledali i posvetili svoje vrijeme ovoj temi koja kod nas nije baš zastupljena feminizam u crkvi. E, Pratite i naše ostale sadržaje. Imamo sjajne sadržaje na Instagramu, Facebooku i TikToku. Lana, još jednom ti hvala i nadam se zaista da, da, da ćeš postati svečenica. Ostajte nam zdravo, gledajte nas u idućoj emisiji. Hvala strpljenju. Hvala na pozivu.